U samom centru Lepoglave niz je derutnih zgrada čiji je vlasnik država. Slična je situacija i sa zelenim površinama koje umjesto države uređuje grad. I dok država nema sluha za ovaj problem, u gradu Lepoglavi već duži niz godina imaju planove za njihovu prenamjenu. No to neće biti moguće dok se ne riješi imovinsko-pravna situacija. Najfrekventnija ulica u Lepoglavi, ulica Hrvatskih Pavlina, najbolji je primjer kako se prema svojoj imovini odnosi grad, a kako država. S jedne strane, turističko-kulturno-informativni centar koji je grad europskim novcem pretvorio u središnje mjesto društvenih zbivanja, a s druge strane ulice derutni objekti u vlasništvu države koji zbog neodržavanja predstavljaju sve veću opasnost za građane. Slična je situacija i sa zelenim površinama koje grad redovito uređuje, iako bi o tome trebala brinuti država. Što se tiče oko zgrada koje su njihove, ima drveća koje ne smijemo niti dirati. Ima mnogo ovih zelenih površina koje su obrasle, pogotovo oko kaznionice. Zatim ove zgrade koje su uz glavnu cestu. Trebalo ih urediti, trebalo im fasade, ali bez ministarstva nema odobrenja. Da se to dade gradu, ja se nadam da bi grad kao i do sada, kad je mnogo toga napravio bi i to. U samom centru, znači ove sve javne zelene površine, također i ove zgrade koje su zovu našu glavnu ulicu, smo dali već zahtjev već skoro 10 godina, a i više. Ja sam gradonačelnik u trećem mandatu 12 godina i svake godine nekoliko puta tražimo sastanke i tražimo ono jedno rješenje, to je da se da u vlasništvo grada Lepoglave. I baš ne uspijevamo, moram iskreno reći. Ovakva imovinsko-pravna situacija sprečava gradu prijavi na razne natječaje kojim bi ove zgrade dobile novu vizuru i novu namjenu. Grad je uspio u svoje vlasništvo dobiti samo zgradu bivše ambulante koja će postati centar za posjetitelje, centar Pavlina. U više navrata gradonačelnik je tražio sastanak s ministrom državne imovine Goranom Marićem, no odgovora za sada nema. Ono što prije svega želimo, to je da stavimo funkciju sve ove objekte. Ne samo da oni nagrđuju ovaj uži prostor Lepoglave i centar Lepoglave, jer kogod dođe u Lepoglavu, dođe k meni gradonačelniku, nek ministru da me pita kako mi izgleda centar. Da riješimo, da im nađemo kvalitetni sadržaj. Neke od zgrada u državnom vlasništvu su i stambeni objekti koje stanari žele urediti, a slična je situacija i s garažama u centru grada. Moj konkretni prijedlog je to da sve takve površine koje nisu strateškog interesa za Republiku Hrvatsku trebaju to dati gradovima i općinama. Meni kao gradonačelniku i nama u našem gradu je puno veći interes da to stavimo neku funkciju, a umjesto nekoga u Zagrebu koji niti ne zna što ima niti gdje to postoji. U Lepoglavi se nadaju da će država prestati biti loš gospodar svoje imovine i da će dozvoliti gradu da ove zelene površine i oronule zgrade prenamijeni na korist i prema želji svih 8238 građana.